Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje Dnevnik. Ostanite s nama. Evo što donosimo. Vukovarsko-srijemska županija obilježila svoj dan i dan svoga zaštitnika Svetog Martina biskupa. Zbog epidemioloških mjera izostala uobičajena svečana sjednica županijske skupštine. Uz 30 uzvanika održan samo program dodjele nagrada i priznanja. Sustavi navodnjavanja, agrotehnološki i drvnotehnološki centar, okupljanje OPG-ova oko agroklastera, samo su neki od projekata kojima se želi postići prehrambena i energetska neovisnost Vukovarsko-srijemske županije. U protekle 4 godine županija povukla 3 milijarde kuna iz EU fondova. Na istoku Hrvatske pad broja novo oboljelih od koronavirusa, Vukovarsko-srijemska županija bilježi 46 novih slučajeva. Unatoč pandemiji u Vukovaru će se kolonom 18. studenog obilježiti dan sjećanja. Ekipa Dnevnika provjerila što o svemu kažu građani. Nakon svinjarevaca i u Privlaci te Bošnjacima postavljene ploče stope Svetoga Martina biskupa hodočasnika koji je prehodao veći dio Europe. Vukovarsko-srijemska županija obilježila je svoj dan, ujedno i dan svoga zaštitnika Svetog Martina biskupa. U jeku pandemije koronavirusa svečana sjednica županijske skupštine nije održana kao što bi to bilo uobičajeno s gostima pristiglima iz cijele Hrvatske, predstavnicima gradova i županija prijatelja i ostalim visokim dužnosnicima. Zbog poštivanja svih epidemioloških preporuka u Hrvatskom domu u Vukovaru okupilo se 30 uzvanika. Na svečanom programu dodjele nagrada i priznanja zaslužnim pojedincima i ustanovama. Prikazan je i film u produkciji Plave Vinkovačke televizije u kojemu su sažeti svi realizirani i projekti u tijeku strateški važni za razvoj ovoga kraja. Godina po mnogo čemu drugačija, specifična, onakva da bi je što prije htjeli zaboraviti. Godina u kojoj se dogodilo nezamislivo. Godina u kojoj je sve zaustavljeno. Pandemija koronavirusa obilježila je 2020. godinu, no unatoč tomu na području Vukovarsko-srijemske županije aktivnosti nisu zaustavljene. Dovršeni su ili su u tijeku brojni projekti, strateški važni za razvoj ovoga kraja. Glavni cilj je evo, najprije sebi dokazati, pa i drugima dokazati da znamo gospodariti prirodnom osnovom, dakle i zemljištem i vodom, da imamo dovoljno sposobne i pametne primarne proizvođače, dakle naše hrvatske seljake koji mogu biti konkurentni osim na europskoga i da dosadašnja nastojanja i županije i države u smislu financiranja vodnog gospodarstva u uspješnom korištenju voda mogu rezultirati najvećim uspjehom upravo ovdje. A ta sinergija znanja, tehnologije i prirodnih resursa ogledat će se u jednom od 4 nacionalna pilot projekta. Riječ je o agrotehnološkom centru u Cerni, hladnjače za skladištenje i čuvanje voća i povrća, te pratećih objekata za prihvat, sortiranje, pakiranje i daljnju distribuciju svježeg voća i povrća. Sve to na jednome mjestu osigurat će logistiku OPG-ovima koju do sada nisu imali. Imat ćemo kompletnu priču gomuljastoga povrća, to govorimo znači o gomuljastom, o korijenastom, o bobičastom voću i povrću. Suša je godinama poljoprivrednicima bila neprijatelj, prinosi zbog nedostatka kiše nerijetko smanjeni. Trend bi trebali preokrenuti sustavi navodnjavanja. Jedan od njih, Blata Cerna, svečano je pušten u rad, vodom će natapati 550 hektara poljoprivrednih površina. Imamo crpnu stanicu od 320 litara u sekundi, izgrađeno je 15 km razvodne mreže i 153 priključka. Znači svaka parcela koja je na neki način dogovorila suradnju i korištenje navodnjavanja imat će izravan pristup na vodu iz Bosuta, odnosno ovdje Bitulje. I u ovom županijskom projektu sudjeluje znanost. Izvrsna suradnja uspostavljena je s Fakultetom agrobiotehničkih znanosti u Osijeku i Prehrambeno-tehnološkim fakultetom. Moram reći da mi imamo jednu dugoročnu suradnju u kojem Vukovarsko-srijemska županija kontinuirano na neki način koristi usluge fakulteta i akademske zajednice. To je izuzetno bitno i važno. Znanstveno-istraživačka, proizvodna, skladišna, sve te namjene imat će drvno-tehnološki centar koji će doprinijeti razvoju ovog šumskim resursima bogatog kraja.
Poljoprivreda je strateška odrednica razvoja Vukovarsko-srijemske županije. Obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima rad je olakšan osnivanjem agroklastera. Koncem prošle i u 2020. godini agroklaster je pokrenuo nekoliko aktivnosti u koje je uloženo 3 milijuna 780 tisuća kuna. Najznačajniji je projekt proizvodnje jaja iz slobodnog uzgoja, dodatna zarada za ovdašnje stanovnike. Odlučio sam se zbog toga kao neki dodatni prihod, još jedna plaća recimo. U proteklom četverogodišnjem razdoblju Vukovarsko-srijemska županija iz EU fondova povukla je gotovo 3 milijardi kuna. Kroz razvojni sporazum županiji je odobreno još 10 strateških projekata. Sve to čulo se na svečanom programu u povodu obilježavanja Dana Vukovarsko-srijemske županije održanom u Vukovaru. Ove godine zbog pandemije izostala je svečana sjednica Županijske skupštine s brojnim gostima. U Hrvatskom domu okupilo se tek 30 uzvanika. Svi zajedno trebamo pronaći motiv i snagu kako bismo nadišli i ovu prepreku, kako bismo savladali i ovu relativno nepoznatu vrstu izazova. Neka nam uzor u ovoj borbi bude sam grad Vukovar, za koji ne postoji bolja metafora od svima nama poznate priče o Feniksu. Neka nam primjer i uzor u ovoj borbi budu stanovnici ovog grada koji su unatoč strahotama, koji su prošli u Domovinskom ratu, smogli snage i nadošli sve mračne dane. Svjesni smo činjenice kako je ovo područje jedno od najteže pogođenih stradanjima u Domovinskom ratu i kako postoji mnogo rana koje tek trebaju zacijeliti. To nije samo riječ o ekonomiji, infrastrukturi, već i o socijalnim i društvenim pitanjima, prije svega pitanjima nestalih osoba i neprocesuiranih zločina. Samo zajedničkim snagama možemo voditi ovaj prekrasan i bogat hrvatski kraj do ostvarenja njegovog punoga potencijala. Teška godina je iza nas, no naši projekti nisu zaustavljeni, poručio je Vukovarsko-srijemski župan. I u narednom razdoblju županijska uprava nastojaće kroz razne projekte ovaj kraj učiniti prehrambeno neovisnim, no i poželjnim za ostanak mladih na ovim prostorima, rekao je Božo Galić. Želimo odgovorno i još uvijek se boriti protiv korone 19. Želimo spasiti ljude, živote, ali se tako želimo spasiti gospodarstvo. To smo ukazali dijelu poljoprivrede, spas obiteljskih poljoprivrednih domaćinstava, spas poduzeća s pomoću Vlade Republike Hrvatske i potpisanog sporazuma Slavonija, Srednja i Baranja. Želimo nastaviti realizaciju, čuvati radna mjesta i stvoriti našu županiju neovisno o proizvodnji hrane, neovisno o energiji i bolju budućnost za našu mladež. Na svečanom programu dodjele nagrada i priznanja povodom Dana Vukovarsko-srijemske županije nagradu za životno djelo dobili su profesori Josip Petrinović Joka i Stipe Tomić. Nagrade su otišle i u ruke Ljubice Gligorević, Stjepana Sertića, Zdenka Rečića i Marka Sabljakovića, a dodijeljeno je i 8 povelja Vukovarsko-srijemske županije. Županijskim priznanjima ove godine nagrađeni su Stjepan Sertić, Zdenko Rečić, Marko Sabljaković, a jedno od priznanja nagrada za izuzetno ostvarenje u području znanosti i kulture pripala je dugogodišnjoj etnologinji i muzejskoj savjetnici Gradskog muzeja u Vinkovcima, čuvarici kulturne baštine Ljubici Gligorević. Svim nagrađenima zasigurno znače puno. Znači da je cijenjen rad koji ste obavljali u različitim segmentima u kojima smo evo ovoga lijepoga dana naše županije Vukovarsko-srijemske bili počašćeni dobiti te nagrade. Gligorević ističe kako je lijepo živjeti na području Vukovarsko-srijemske županije, posebice ukoliko se bavite kulturom i znanošću, a s obzirom na to da je odnedavno u mirovini, ponosna je na ono što je ostavila u nasljeđe tijekom svog dugogodišnjeg rada. Sretna sam što imamo već 19 godina stalni etnološki postav s oko 1500 predmeta gdje je predstavljena kulturna baština ovoga našeg područja, ne samo nositelja šokaca, nego i svih doseljenika i svih nacionalnih manjina. Nagrade za životno djelo u Vukovarsko-srijemskoj županiji u 2020. godini uručene su dvojci laureata. Ova iznimna čast pripala je profesoru Josipu Petrinoviću Joki za izvanredna postignuća u području tjelesne i zdravstvene kulture te sporta. Iza njegovog dugogodišnjeg djelovanja stoje vrhunski rezultati na što je iznimno ponosan. Ja sam nekako u tri područja, znači školski sport, džudo i ribolov. Pa i u svakom području imam po
20, 30, 40 prvaka države i propale i ove Hrvatske. Iako je već 11 godina u mirovini, kako kaže, i dalje je vrlo aktivan. To je dosta veliki pogon, imamo 30 natjecanja u ribolovu i normalno da treba nabavljati novce, natjecati se. A što se tiče judova, pomažem savjetima, djevojkama koje su trenirale kod mene i sad su one preuzele klub. Nagradu za životno djelo primio je i profesor Stipe Tomić za izvanredna postignuća i doprinos u području obrazovanja, sporta i razvoja lokalne samouprave. I svakako bi se htio zahvaliti svima onima koji su na neki način pridonijeli da ja dobijem ovo priznanje. To je u prvom redu moja obitelj, pa moja škola, pa onda ovo sam još radio i radim i sada. To je odbojkaški klub i moje djevojke i svakako rad u općini, jer sam iz tog područja na neki način nominiran. Iako i on odnedavno u mirovini, ne planira stati s radom. Čini mi se da to baš nije kraj, jer ja mislim biti još aktivan i jesam aktivan i sad daj Bože zdravlja da to što duže traje ovako. A bit će aktivnosti, ja se nadam, još uvijek u sportu. Tako da tu se još ne dam. U okviru svečanog programa dodijeljeno je i 8 povelja. Povelje za svoj rad su dobile ustanove, udruge, tvrtke i pojedinci s područja Vukovarsko-srijemske županije, pa su tako nagrađeni Vinkovački Spačva i Mistral, Županjski Ruris, Agrotovarnik, Udruga za osobe s intelektualnim oštećenjem Golubica Vukovar, Dječji vrtić Zlato Kosa Borovo, Nakladnička kuća Privlačica i Ivica Oršolić iz Županje. Ni Hrvatske, a ni Vukovarsko-srijemske županije ne bi bilo da nije onih koji su svojim životima nesebično ispisali noviju hrvatsku povijest. Kao i svake godine, tako su i ove u povodu Dana Vukovarsko-srijemske županije položeni vijenci i upaljeni lampioni na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru. Vijence su položila lokalna i državna izaslanstva. Uz zahvalu herojima koji su prije 29 godina svoj život dali za slobodnu Hrvatsku, bila je ovo prigoda i za pogled u budućnost, koja bi, smatraju u županiji, ostvarenjem brojnih projekata trebala biti onakva kakvom su je 90-ih zamišljali svi oni koji su stali u obranu domovine. Moram reći da smo mi u suradnji sa vladom Republike Hrvatske i svih županija, pogotovo znači Slavonske županije, spoj Slavonija, Srijema i Baranja, realizirali dosta tih projekata. Malo je smetala ovo korona i smeta provođenje tih projekata, ali malo se pobijeti i epidemiju, pobijeti ćemo i naš projekt realizirati. Ono što je specifično, to je 2020. godina, je godina gdje nas je sama korona obilježila po pitanju proračunskih sredstava, to isto tako treba dobro imati u vidu, ali recimo da je to jedan dobar period za nas kada se razmišljamo o novim projektima, odnosno periodima kad vi ne možete toliko ulagati u infrastrukturu, ali možete ulagati u tehničku dokumentaciju i sve ono što će nas dočekati u idućem programskom razdoblju. Hrvatska danas bilježi 2597 novo oboljelih, a 28 osoba je preminulo. Na istoku Hrvatske pad broja novo oboljelih. Vukovarsko-srijemska županija bilježi 46 novih slučajeva, dvostruko manje nego jučer. Znanstvenici diljem svijeta provode istraživanja koja bi trebali doprinijeti borbi protiv koronavirusa. Za cjepivo koje je trenutno u fazi testiranja spremna je i Hrvatska. U posljednje 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 2597 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a umrlo je 28 osoba, izvijestio je na današnjoj medijskoj konferenciji Nacionalni stožer civilne zaštite. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je nešto viši od 15.500, a među njima je 1545 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 178 pacijenata. U samoizolaciji je trenutno više od 32.000 osoba.
Pad broja novooboljelih u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Na COVID-19 pozitivno je 46 osoba, što je dvostruko manje nego jučer. Najviše pozitivnih dolazi iz Vinkovaca i Vukovara, po 7 osoba. Preminula je jedna osoba, izvijestio je županijski stožer. Trenutno su na području županije zbog COVID-a 53 osobe hospitalizirane, a u samoizolaciji je više od 1000 osoba. Jedna američka farmaceutska tvrtka i njemačka biotehnološka kompanija priopćile su da je njihov kandidat za cjepivo protiv COVID-19 učinkovit 90%, što pokazuju rezultati treće i završne faze kliničkih ispitivanja. To se smatra velikom pobjedom u borbi protiv virusa koji je diljem svijeta doveo do smrti više od milijun ljudi i snažno naštetio svjetskom gospodarstvu. Na temelju predviđanja, dvije tvrtke bi do kraja godine mogle isporučiti do 50 milijuna doza cjepiva. Hrvatska se ozbiljno priprema za cijepljenje protiv koronavirusa. Na vrijeme su rezervirane količine cjepiva za više od 50% stanovništva i sklopljeni prvi ugovori o nabavci s proizvođačima, izjavio je ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Krunoslav Capak. Završetak kliničkih ispitivanja za cjepivo je blizu. Rekao je i dodao da bi prve distribucije mogle krenuti već u prosincu, a cjepivo se očekuje u prvom kvartalu iduće godine. Cjepivo će biti neobavezno, te za sve ugrožene i strateški važne kupine besplatno, rekao je Capak. Nakon što je Nacionalni stožer odobrio održavanje kolone sjećanja u Vukovaru na sjednici Vijeća za pijetet, mir i razvoj, te na sastanku na temu organizacije obilježavanja blagdana 18. studenog, odlučeno je kako će do najviše 500 osoba uz pridržavanje svih epidemioloških mjera biti u koloni sjećanja. Nema organiziranog prijevoza za Vukovar. Obavezno će biti nošenje maski na otvorenom i u zatvorenom prostoru, a pridržavanje mjera u Vukovaru pratit će COVID redari. Građani odobravaju okupljanje u Vukovaru, ali i apeliraju na sve koji dođu da se pridržavaju mjera zaštite od koronavirusa. Za župana Vukovarsko-srijemskog Božu Galića, ostanak kod kuće i paljenje svijeća za sve žrtve dovoljno je ove godine za iskazati pijetet. 500 ljudi maksimalno u koloni sjećanja, je li realno očekivati da će ih biti toliko? Pa to je sve relativno, a da, ovisi. Kako mislite da će doći više ljudi od tog broja? Pa ne, a sve je to procjena. Emocije su jake, a ograničenja su jaka i tako. Nema, da, treba se... Vi put Vukovara? Pa vidit ću još. A da, bio sam dosta puta, pa može i ovaj put bez mene. Kolona sjećanja u Vukovaru proteklih je godina bila Hrvatska u malom. 60.000 ljudi u Vukovaru je odavalo počast žrtvama Domovinskog rata i Vukovara. Ove se godine iznimno zbog koronavirusa planira formirati kolona sjećanja, no tek 500 sudionika uz pridržavanje svih mjera. I to vodeći računa o fizičkom razmaku njihovog kretanja, a poglavito kretanja u grupama kako bi se spriječila mogućnost prenosa zaraze. Dakako da je izrazito važno naglasiti da svi sudionici imaju obvezu nošenja zaštitnih maski, da imaju obvezu poštivanje fizičkog razmaka. Razmak u Vukovaru, smatra član Nacionalnog stožera civilne zaštite Krunoslav Capak, ne bi trebao biti problem osigurati. Radi se o 5,5 km dugačkoj stazi po kojoj se hoda. Dakle, tu će sigurno biti dovoljan razmak, a mi smo propisali da to bude uz razmak od 2 metra i da maksimum 25 ljudi ide zajedno i da među tom grupom od 25 ljudi od sljedeće grupe bude razmak 50 metara. Ove će godine program biti izvan kruga Vukovarske bolnice, kako večer uoči, tako i na dan obilježavanja blagdana 18. studenog. Program na memorialnom groblju žrtava iz Domovinskog rata također će biti prilagođen, osobito vodeći računa o fizičkom distanciranju među sudionicima na misi zadušnici. Trenutno su ove dvije točke obilježavanja i kritične točke. Ono što smo pokušavali je detektirati početnu točku, krug bolnice, odnosno županijsku ulicu ispred bolnice i krajnju točku memorialnog groblja kao kritične točke gdje trebamo nastojati smanjiti taj broj ljudi u koloni. Odobravanje održavanja kolone sjećanja 18. studenog od strane Nacionalnog stožera građani pozdravljaju, ali i apeliraju. Na
nadam se da će biti bez ikakvih posljedica poslije toga. Da se ljudi stvarno pridržavaju, da nose maske. Pa dobro je da neće se brojati, ali dobro bi bilo da se ljudi sami pridržavaju toga. A ako mi ne budemo sami se pridržavali, niko nas baš ne može čuvati. Da vi biti dijelom kolone? Boli me noga pa ne mogu hodati, ali blizu sam tamo na sajmištu, pa onda izađem samo na cestu i ispratim to, zapalim svijeću. A upravo na ovakav način obilježavanja pijeteta prema žrtvama Domovinskog rata i Vukovara građane je pozvao vukovarsko-srijemski župan Božo Galić. Pozvao bih da ljudi koji imaju snage i volje da ostanu kod kuće, da odvode svoje upaljenje svijeća u svojim prozorima, molitvom za Vukovar, za ljude, da spasimo zdravlje i živote ljudi. To je danas najveća pomoć Vukovaru i braniteljima i njihovim obiteljima. U organizaciju i čuvanje reda u epidemiološkom smislu u Vukovaru bit će uključeni i COVID redari. Njihov će zadatak biti praćenje pridržavanja svih mjera, od maski do razmaka i drugog, a odlučeno je i da će ugostiteljski objekti u Vukovaru toga dana raditi do 21 sat. Postoji dio građana koji to ne smatra da je to nešto ozbiljno i radi situaciju koju radi. Definitivno da hrvatski branitelji se nisu sigurno borili za državu u kojoj će neko provoditi nešto što mu pada na pamet, odnosno što mu ga je volje. Pozvani su građani Hrvatske na paljenje svijeća u gradovima i općinama u kojima ulice nose nazive grada Vukovara i Škabrnje. Također uz pridržavanje epidemioloških mjera, osobito mjere fizičkog distanciranja, kako brojke novooboljelih nakon velikih obljetnica ne bi porasle, a grad Vukovar i Vukovarsko-srijemska županija postale velika karantena. U Hrvatskoj je 2006. godine registrirana udruga Baština Svetoga Martina, a jedan od njezinih programa je i postavljanje ploče stopama Svetog Martina, čiji je cilj upoznati se s krajevima i mjestima koji su izravno povezani s putevima koje je prohodao Sveti Martin. Na području Vukovarsko-srijemske županije je 2017. godine postavljena takva ploča u naselju Svinjarevci, a danas u Priblaci i Bošnjacima. Simbol kretanja, putovanja, novih susreta i poznanstava, stopa Svetog Martina koja ujedno promiče zdrav život te dijeljenje, svečano je otkrivena u župnoj crkvi u Privlaci, koja je i posvećena tome svecu. Sama skulptura predstavlja otisak stopala Svetog Martina, a riječ je o maloj skulpturi velike simbolične vrijednosti za sve župne i lokalne zajednice koje njeguju lik i djelo Svetog Martina kao povijesnu baštinu i tradiciju. Za nas u Privlaci Sveti Martin biskup, naš zaštitnik, ima poseban značaj iz razloga što imamo dvije crkve, oba dvije su posvećene Svetom Martinu biskupu. Podsjećamo, Sveti Martin bio je biskup, a prije toga vojnik i hodočasnik. Prehodao je veći dio Europe, a mjesta kojima je prolazio čine zanimljivu mrežu puteva koja odgovara rasporedu katedrala, crkvica i kapelica. Smatra se zaštitnikom Francuske, vojnika, konjanika, uzgajivača konja, gusaka i mnogih mjesta u Europi, a najviše je poznat kao zaštitnik vinogradara i vinara. To je svetac evo milosrđa, svetac navještanj radosne vijesti, svetac kome je svima drag, svetac koji je prošao svijetom pa je tako ostao trag i u našim krajima, rođen u Sombotaju, u blizini u Mađarskoj, naš panonac, dakle svetac koji imamo smo itekako dobro povezan. U Svinjarevce, gdje je stopa Svetog Martina postavljena 2017. stopa je nakon Privlake otkrivena i u dvorištu crkve Svetog Martina u Bošnjacima. Na taj su način sva ova tri mjesta u Vukovarsko-srijemskoj županiji sada ucrtana i na turističkoj, kulturnoj i hodočasničkoj karti Europe, a njihove crkve postaju dio europske baštine, kao i kulturne, hodočasničke, martinske putne karte. Drago nam je što ćemo i mi unići u ovaj europski projekt, znači stopu Svetog Martina. Mi smo najistočniji dio ovog puta Svetog Martina, znači Bošnjaci koji ide od znači Francuske pa evo do najistočnijih dijelova Hrvatske. Ovakvi tematski putevi koji su u Vukovarsko-srijemskoj županiji razvijaju posljednjih 10 godina, od raznih biciklističkih staza, konjičkih staza, vinskih cesta, rakijskih cesta, mednih staza,
drugih ostalih tematskih puta, ovo je samo još jedna nadopuna turističkoj ponudi. Također, ono što je dobro da u Vukovarsko-srijemskoj županiji svi ti nabrojeni tematski putevi biti nas čine jedinstvenim po onome što čini našu povijest, kulturu, identitet, na to trebamo biti ponosni. Velika stvar je za turističku ponudu naše županije u cijelosti i mi želimo da što više ljudi ovdje dođe. Od 2007. godine do danas u Hrvatskoj je ukupno postavljeno 25 stopa Svetog Martina s ciljem da njegovi putevi istinski zažive. Put koji je za najistočniju županiju vrlo zanimljiv, jer je upravo Sveti Martin i njezin nebeski zaštitnik. I za kraj se još malo vraćamo životu u doba pandemije. Ovo je vrijeme kada se glazbenici ne mogu baviti svojim poslom, te su uglavnom sve koncerte otkazali. Pojedini od njih iz egzistencijalnih razloga bili su prisiljeni potražiti neki drugi izvor zarade. Kada će nastaviti komunikaciju s publikom, nitko od njih na to pitanje nema odgovora, pa čak ni hoće li netko ipak zasvirati na nekom od trgova za doček nove godine. Za sada, kako je našoj ekipi ispričao frontman Opće opasnosti Pero Galić, instrumenti su u svojim kutijama i posla nema ni na pomolu. U ovoj godini odsvirali su tek 4, a odgodili 40 koncerata. Godišnje su ih inače svirali 60. Što radi kada ne svira, kako mu izgledaju dani te koliko još može bez svoje publike, Pero Galić otkrio je našoj ekipi koju je zajedno sa suprugom Ivankom ugostio u svome domu. Niko me ne pita kako ćeš ti sada kad ne radiš. Samo su rekli ne može. Pa šta da ja radim? Ali dobro, kažem, za sve ovo što spominjamo malo prije, meni je okej da sam čak kući ovo neko vrijeme i proveo koliko je falilo kroz ove godine. Biti malo kući, ali sad je stvarno previše. Sad je dosta. Što je još Pero Galić rekao, naša ja snimati iz sablja možete pogledati sutra u emisiji Tu oko nas, koja je na programu u 16 sati. Stigli smo do kraja dnevnika, podsjećamo još na vijesti koje su obilježile dan. Vukovarsko-srijemska županija obilježila svoj dan i dan svoga zaštitnika Svetog Martina biskupa. Zbog epidemioloških mjera izostala uobičajena svečana sjednica županijske skupštine. Uz 30 uzvanika održan samo program dodjele nagrada i priznanja. Sustavi navodnjavanja, agrotehnološki i drvnotehnološki centar, okupljanje OPG-ova oko agroklastera samo su neki od projekata kojima se želi postići prehrambena i energetska neovisnost Vukovarsko-srijemske županije. U protekle 4 godine županija povukla 3 milijarde kuna iz EU fondova. Na istoku Hrvatske pad broja novooboljelih od koronavirusa, Vukovarsko-srijemska županija bilježi 46 novih slučajeva. Unatoč pandemiji u Vukovaru će se kolonom 18. studenog obilježiti dan sjećanja. Ekipa dnevnika provjerila što o svemu kažu građani. Nakon svinjarevaca i u Privlaci te Bošnjacima postavljene ploče stope Svetoga Martina, biskupa hodočasnika koji je prehodao veći dio Europe. Poštovani gledatelji, dnevnik je gotov. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. U 20 sati emitiramo reportažu povodom Dana Vukovarsko-srijemske županije, a u 21 sat na programu je emisija o braniteljima Domovnica. Do sutra, doviđenja.